Ďalej poprosím autorské duo, ale vraj bude prezentovať len na kolegyňa Lana Hudeček a Milica Mihaljevič. Pani kolegyňa Milica, nech sa páči. Dobar dan, ja vas sve lijepo pozdravljam. Ja sam Milica Mihaljević, ovu sam prezentaciju napravila sa svom kolegicom i voditeljicom projekta Mrežnik Lanom Hudeček, koja je nažalost danas na drugoj konferenciji pa nije ovdje s nama. Naslov naše prezentacije je Tvorba riječi u mrežniku i jeni. Naravno, prvo trebam reći što su jena i mrežnik. To su dva projekta koja su se izvodila u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje i sad ću ja zapravo o svakom od tih projekata nešto reći i onda pokazati položaj tvorbe riječi u tim projektima. Rezultat projekta Hrvatski mrežni rječnik Mrežnik je opći rječnik, opći e-rječnik koji je do slova K u demo inačici prisutan trenutačno na mreži. Drugi projekt je Hrvatsko jezikoslovno nazivlje jena. Rezultat je terminološki rječnik i terminološka baza podataka. Prvo ću nešto reći o mrežniku. Znači, mrežnik je zapravo imao 3 faze. On je prvo bio projekt Zaklade za znanost. Rad na mrežniku započet je 2017. godine. Zatim je bio interni projekt u institutu, a od 1. siječnja 2024. postoji Next Generation projekt, znači projekt financiran iz Europske unije. Ono što bi trebao biti glavni rezultat tog projekta je izrada normativno-deskriptivnog, znači on ima i normativnu i deskriptivnu komponentu rječnika koji bi bio dostupan na mreži, koji bi bio besplatan, koji bi bio hipertekstualni, dakle postojali bi linkovi i veze, bio bi pretraživ, utemeljen na spoznajama suvremene leksikografije i u njemu je zapravo s pomoću tih poveznica on je okupljalište mnogih jezičnih izvora Instituta za hrvatski jezik. Što je važno za našu današnju temu je da mrežnik ima 3 modula, jedan za odrasle izvorne govornike, jedan za učenike od 7 do 9 godina i jedan za strance, to jest osobe koje uče hrvatski kao ini jezik. Pristup tvorbi riječi od svakom od tih rječnika modula je naravno različit s obzirom na ciljnog korisnika. Rječnik je utemeljen na korpusu, to su u prvom redu ova 2 korpusa, Hrvatska jezična riznica i Hrvatski mrežni korpus, ali smo se služili specijalnim korpusima koji su izrađeni u institutu za različite projekte, na primjer jezikoslovni korpus koji je izrađen za projekt jena i rodni korpus koji je izrađen za projekt muško i žensko u hrvatskom jeziku. Svi su ti korpusi pretraživi u Sketch Engine-u. Ovdje je primjer. Krenut ćemo znači od modula za izvorne govornike. U demo inačici ovdje je primjer samo da vidite strukturu jedne vrlo jednostavne natuknice, znači koja ima jedno značenje i dolje u okviriću vidite da je posvećena pozornost tvorbi, to jest da ima kućicu tvorenice i da se uz alpinist navode tvorenice alpinistica, alpinistički, te alpinistkinja i alpinistov. Znači ono što je zabilježeno u korpusu, naravno će biti objašnjenje da je alpinistkinja u hrvatskom jeziku ne pripada standardnom jeziku. Isto tako je ravnopravno obrađen i ženski mocijski parnjak, alpinistica, međutim tu u tvorbi vidimo još nešto što ovdje kod alpinista nismo vidjeli, a to je da se u ovom modulu donosi i tvorbena raščlamba. Znači, osim tvorenica alpinističin, imamo i tvorbenu raščlambu iz koje je vidljivo da se alpinistica tvori od alpinista. U pozadini ovog pristupa je zapravo višestupanjska tvorba. Dakle, mi smo se trudili biti jako sustavni u donošenju tvorenica i sve se temelji na ovakvim shemama kako bismo mogli dosljedno navesti
za svaku tvorenicu onaj sljedeći korak. Ja ovdje prikazujem samo jednu tu mrežu, naravno ima ih jako puno koje se nalaze u pozadini mrežnika, modula za odrasle izvorne govornike. I ovdje sad vidite temeljem one sheme koje bi se tvorenice navodile uz pojedine natuknice, znači uz sluh, slušati, slušni, slušati, sluhist, uz slušati, slušatelj, slušanje i tako dalje. Znači uvijek samo onaj prvi korak se navodi u mrežniku. Da bismo bili jako dosljedni, morali smo razraditi niz načela i odgovoriti na niz pitanja kako u konkretnim slučajevima postupiti. Znači jedno je da, što sam spomenula, da se uz osnovnu riječ navodi samo bliža tvorba, onda imamo podjelu u mrežniku na takozvane žive i mrtve tvorenice ili nežive. Žive su one s pomoću kojih imamo poveznicu i natuknica je obrađena u rječniku. Mrtve su tvorenice, one rjeđe riječi koje još nisu, ideje da će jednoga dana sve one biti, ako projekt bude trajao daleko duže nego što Lana i ja budemo trajale kao ljudi koji rade na projektu. Onda recimo smo mi zaključili da ćemo među tvorenicama donositi i polusloženice kao jedan od tvorbenih načina, uobičajeni tvorbeni način u hrvatskom. Također smo zaključili da se posuđenice neće tvorbeno raščlanjivati, to jest ono što je kao cjelina posuđeno iz nekog stranog jezika, to mi ne raščlanjujemo, samo raščlanjujemo ako je riječ o hrvatskoj tvorbi. Znači od aerodrom ćemo naravno imati aerodromski, ali nećemo aerodrom dijeliti na aero i drom. Također veliko pitanje je bilo bilježenje glasovnih promjena. U ovom jednostavnom modelu zaključeno je da se one ne bilježe. Sustavnost u donošenju tvorenica povezana je naravno sa sustavnošću u tvorbenoj raščlambi. Uvijek tu vidimo čelist ćemo znači raščlaniti na čelist i kod čelo ćemo imati kao tvorenicu čelist. Velika pomoć pri sustavnom donošenju tvorenica je bio i ovaj mrežnikov odostražni rječnik. Znači mi smo s pomoću natuknice napravljen odostražni rječnik kako bi se mogle te riječi koje se nalaze u mrežniku pretraživati s pomoću završetaka zapravo, a to su onda sufiksi. Pristup za učenike nižih razreda osnovne škole tvorbi je naravno posve drukčiji. Tu više nemamo višestupanjsku tvorbu u pozadini, nego samo imamo neke jednostavne jezične savjete. Na primjer, imamo blagovaona i blagovaonica, bit će savjet da u hrvatskom bolje upotrebljavati, u hrvatskom standardnom jeziku bolje upotrebljavati blagovaonica. Isto čekaona i čekaonica i svi takvi parovi. Objašnjena razlika između elektronski i elektronički i tako dalje. Ti se savjeti nalaze i posebno na portalu Hrvatski u školi gdje se donose jezični savjeti za učenike. Evo tu vidite kako je obrađena natuknica blagovaona za učenike, znači tu vidite i ovaj kratak jezični savjet. Sljedeći modul o kojem ću nešto reći je modul za osobe koje uče hrvatski kao ini jezik. Tu je bila ostvarena vrlo uspješna suradnja s Croaticumom i kolegica, znači jedna od autorica ovog modula je profesorica na Croaticumu, znači koja radi sa strancima u razgovoru i ona je često dovodila svoje studente hrvatskog kao inog jezika na naše prezentacije gdje su onda u razgovori s njima vidjelo što je njima problem. I tu je utvrđeno da zapravo ono što je njihov najveći problem su prefigirani glagoli. I zbog toga je u ovom modulu iznimna pozornost posvećena prefiksaciji i prefigiranim glagolima. I recimo ako imamo glagol raditi, onda imamo objašnjenje koji su sve glagoli povezani s glagolom raditi, dakle kao da imamo izraditi, naraditi se, odraditi, preraditi, poraditi i neko objašnjenje kako
o značenju tih riječi. Ovdje imamo primjer glagola peći i opet objašnjenje peći, odnos peći i ispeći, recimo. Za učenike koji uče hrvatski kao ini, temeljem tih razgovora izrađen je niz igara. Ovo je primjer nekog kviza koji se temelji na prefiguranim glagolima, to je naravno samo jedan zadatak. Evo još jedan. Znači, temeljem ovih definicija iz rječnika su isto tako napravljena igra. Također je predviđeno da se kao natuknice povezuju i riječi manje od, znači prefiksoidi ili prefiksi i sufiksi riječi, da natuknice budu i manje od riječi. Kao rezultat tog projekta trenutno je izrađena i ova monografija Anatomija mrežnog rječnika. I sad još par riječi o ovom projektu JENA. JENA je terminološki projekt, rezultat tog projekta je ovo primjer strune, znači obrađeno je i tvorbeno nazivlje u JENI. Jedan od rezultata je ova monografija u kojoj je jedno poglavlje i tvorbeno nazivlje. Takva poglavlja imamo sintaktičko nazivlje, morfološko nazivlje, dakle teorijska raščlamba nazivlja različitih područja, a izrađen je i ovaj rječnik jezikoslovnog nazivlja. I sad, mi smo razmišljali na startu višestupanjsku tvorbu pokušati primijeniti na ovu građu. Međutim, se pokazalo da to ne ide, da tu uglavnom imamo jedan stupanj. Međutim, se pokazalo nešto drugo jako zanimljivo, a to je da u pridjevima su izrazito česti paronimi i izrazito često se u tome griješi. Naprimjer, imamo frazemski i frazeološki. Međutim, u svezama, dakle na jezikoslovnom korpusu, vidi se, iako kad vi pitate jezikoslovca, svak zna da je frazemski od frazema, frazeološki od frazeologija, ali ćete vi 100 puta vidjeti recimo frazeološka sveza, iako nije jasno zašto bi ona bila frazeološka, a ne frazemska. Isti problem smo, na primjer, najčešće našli kod antroponim i antroponimni i antroponimijski. Zbog toga je u ovom rječniku su kod mnogih imenica navedeni i odgovarajući pridjevi. To mi je bilo jučer zanimljivo kad je Rajna govorila o sinkroniji diakroniji i sinkronijski diakronijski. Dakle, ja se apsolutno slažem što je jučer zaključeno i to je taj problem. Dakle, jako se često tu zaboravlja na tvorbu i griješi. Isto smo imali odosražni rječnik JENE koji nam je omogućio ovo pretraživanje prema završecima. Ovo je primjer jezikoslovnog korpusa gdje se također moglo pretraživati svaku riječ koja nam se činila sporna u nizu jezikoslovnih radova koje smo mi osobno unijeli u korpus, i korpus je u Sketch Engine-u, dakle sve što nudi Sketch Engine, to je bilo moguće. Evo, sad ću ja završiti. Znači, o tvorbi u mrežniku je već bilo niz prezentacija, međutim, zapravo o tvorbi o JENI je bilo malo. Mislim da su ta dva projekta jako zanimljiva za usporedbu zbog toga što je jedan opći jezik, drugi je terminologija. Radio se otprilike u isto vrijeme u Institutu za hrvatski jezik, s tim da mrežnik ide dalje, JENA je zapravo završila, barem u ovoj fazi. I ideja je uvijek bila da što smo spoznali u jednom projektu primjenimo i na drugim, međutim, višestupanjska tvorba je odlična za opći rječnik namijenjen izvornom govorniku. Ovdje mi bar za sada nam se činilo da je posve drugo u terminologiji. Evo, hvala na pozornosti.